Ja i Harit Džaferović smo vrlo gangsta. Vi kako te, kako ste, kako žena, djeca. Idemo u grad, ima ženske, ima svega. Idemo na Flavor Fest, nastupa Deba i Rupa Crew, poslije top ću dugo šetat, razmišljat duboko, pobjeć od svega. Malo gledat pejzaž, malo slušat ezan, pa kući na spavanje, prije tog se napijem lijeka. Dede su djeca, publici okreću leđa. Baja, Đuli, Muris, nijedan od njih pojma nema. Džubrad jedna, ne slušaju KRS-a. Prave se važni, pričaju koješta. Priče su rozne, al možete ih jebat. Papčine, najete se mog veseljka. TD je sekta, utičemo kao vjera. Šta mislite ko vam je omiljenog repera učio repat? S nama nema zajeban cijeba. Žega, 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 on gleda. Žalosta ne bio, čuj se kako repaš. Realno nemaš pojma, zato nemaj srat. Nemaj srat. Nama TD, brate. Ovo je TD, jedinaka za a.k.a. Harit Džaferović.